Unutar prostora je smješten i ovaj bezambalažni aparat u kojem se mogu dobiti čitav niz kvalitetnih proizvoda koji je već pobudio veliki interes i Riječana, ali i brojni drugi gradovi se interesiraju za ovaj koncept i vjerujem da je ovo nešto što će biti prihvaćeno i od naših građana, da će se proširiti Hrvatskom. Rekao sam već na početku da sam se iznenadio kako je prostor uređen i kako dobro izgleda. U neka davna vremena dok sam živio normalnim životom, stari bubanj od mašina sam znao koristiti za roštilj, a evo sad ovdje vidim ideju da se od toga može napraviti tabure sa malim spremnikom. Novost u gradu Rijeci Riperaj, s nama je Bija, koordinatorica projekta, koja će nam reći što građani zapravo ovdje, kakvu uslugu mogu dobiti. Pa prvenstveno građani ovdje dobivaju uslugu korištenja alata kojeg nemaju doma, a ideja je da sa tim alatom onda ponovo vrate u upotrebu neke stvari, mali kućanski aparati i slično, koji bi inače završili na otpadu. Mi ovdje imamo svaki dan na raspolaganju domara koji se razumije u alate, razumije se u širok raspon popravaka i oni će građane uputiti da li na alat ili kako pristupiti nekom popravku, a još ćemo mjesečno i tjedno imati specijalizirane radionice, da li električarske, da li krojačke, gdje ćemo, šta građani ne mogu sami, mi im popraviti, ali opet sa idejom da oni nauče nešto o tom popravku i da sami malo zaprljaju ruke i da se vrati konačno u modu ta neka kultura popravaka. S nama je Zdravko, vi ste domar i recite nam na koji način vi možete pomoći ovdje građanima? Jednostavno ljudi kući nemaju alata neki, no nije najosnovnije. Znači, a ima neki sitni kvari koji se može popraviti, a ne mora se baciti, dođe kod nas, mi mu damo alat, on bi u biti sam radio, ali uz njegovo znanje koliko ga ima, odnosno naše znanje i sugestiju našu, pokušat ćemo taj alat osposobiti. Alat, da li je to u stvari rasa drvo, neka polica, ladica, odnosno evo kod odjeće, kod rubi. Znači građani će dobiti savjet u ovoj ugodnoj atmosferi. Oni u biti rade, ali normalno uz našu sugestiju i uz naše znanje da im to omogućimo. Jasna Kukuljan, direktorica čistoće, u potpuno novom smo prostoru Riperaj. Ovo je nešto dosta što malo koji grad ima. Točno, evo, ovo je potpuni novitet kako u našem gradu, tako i u cijeloj Hrvatskoj. Naime, projekt Riperaja koji danas ovdje predstavljamo, mjesto je upravo za sve vas, naše sugrađane, za naše krajnje korisnike, kojima želimo omogućiti da mogu popraviti sve svoje uređaje, sve svoje alate, igračke, odjeću sa aspekta prije nego da to odbace kao otpad, nego da dođu ovdje, da daju ponovno tome život i da produlje vijek trajanja pojedinih predmeta. Moram vas pitati, tko uopće došao na ovu ideju? Originalno začetnici ideje su Nizozemci, oni su među prvima u Europi to otvorili, ideja se danas disperzirala po mnogim europskim gradovima, a naš koncept ne slijedi strogo, njihov Repair Cafe koncept. Mi smo zapravo napravili kombinaciju samog Repair Cafea, održavanja različitih i radionica, i edukacija i ostalih aktivnosti koje će ovdje se prožimati cijelo vrijeme vezane za sprječavanje nastanka otpada, za smanjenje količine otpada i ponovnu uporabu, pa smo ga mi sami nazvali Riperaj i dali mu tako nekakav nazivnik. Možete malo pohvaliti, mi smo oduševljeni izgledom ovog prostora, ovo izgleda stvarno lijepo. Tko je to smislio, tko je zaslužan za to? Dakle, u cijeli projekt uključila se i šira zajednica. Dizajn ovog namještaja potpisuju Društvo arhitekata sekcije mladih grada Rijeke. Namještaj su izradili lokalni mali poduzetnici. Cjelokupni prostor s alatom opremila je tvrtka Bosch koja je sponzor i koja je prepoznala vrijednost ovog projekta, a značajan doprinos dali su i djelatnici komunalnog društva Čistoća, kolege koji su bile u timu i kojima i ovim putem zahvaljujem. Naš prvi isto bezambalažni aparat, Bert, popularno zvan, isto je prvi takve vrste u Hrvatskoj. Napravio je veliki boom, kako i u ostalim gradovima, odjek je bio značajan. Kontaktirali su nas iz svih krajeva Hrvatske sa željom
da isto tako uspostave i pribave sličan uređaj. Njegova glavni fokus je sprječavanje nastanka ambalažnog otpada, jer dolazeći ovdje, konzumirajući i koristeći usluge i proizvode iz samog Berta, donosite vlastitu ambalažu i na taj način smanjujemo količinu najvećeg problema današnjice, a to je ambalažni otpad. Htjela bih samo još naglasiti da Bert nudi isključivo lokalne proizvode, prirodnih porijekla, visoke kvalitete i vrlo pristupačnih cijena. Evo, hvala vam i želimo da mnogi građani ovdje dobiju prvu pomoć za svoje kućanstvo. Veselimo se susretu. Hvala.